Odmah zovi čovjeka. Jedino što Đoka zna, to je Dimica. Jedino što Mudan te zna, to je Skini. Jedino što oko zna, gledao sisicu. Jedino što on zna je recitira kitice. Na taj način zarađujete pineze. Otiđe u Dublinu, papu pije Guinnesse. Otiđe u Meduli, ne pije medicu. Otiđe u Hodžića, onda rutne i poslije gadno smija. Kupa se na Marjanu, tuče gadan had. Piti hladni gad, solucija je jedina. Bojko nije Plaka kad umrla je Bepina. Pa kažu da hladan je i bezdušan. Pravi se da slušaš što pričaš, ali ne suviše je umišljen da bi slušao ikoga. Zoveš njegovu glavu, kod kuće nema nikoga. Mrzi svakoga, mrzi kao što si čirac. Sve si dege, ti poslaću te u kurac. Još ne hoće samo da kuću repa. On bi htio kuću kao Saša iz TBF-a. na firma od dječaka. Failove, Menadžer je tajnica, samo niže mailove. Ivo je u kombiju, nije najleniji. Zoni je u kombiju, nije najbolesniji. Sve je smiješno, njemu sve je lololo. Repa bez teksta, kao da je trololo. Ritam je makedonski, ne možeš ulovit. Treba ti tutorial, maci zovi čovjeka. zovi čovjeka. Zovi čovjeka. Zovi čovjeka. Koji čovjeka, ne znam, samo zovi ga. Baci vadi mobitel, odmah zovi. Još jedno, zovi čovjeka. Zovi čovjeka. Zovi čovjeka, ne znam, samo zovi ga. Evo ga. Malo buke za umjetnicu. Ženska pere ruke već 2 mjeseca. Malo buke još za nju, ajde. Hvala ti.